zapratite ovaj kanal. Ako ste patriota, volite historiju i državu Bosnu i Hercegovinu. Ko su bili Kotromanići? Kotromanići su bili članovi kasno srednjovjekovne bosanske plemičke i kasnije kraljevske dinastije. Došavši na vlast sredinom 13. stoljeća kao banovi Bosne, sa kontrolom malo više od doline istojmene rijeke, vladari Kotromanića proširili su svoje carstvo nizom osvajanja na gotovo cijelu današnju Bosnu i Hercegovinu, velike dijelove današnje Hrvatske i dijelove današnje Srbije i Crne Gore, pri čemu je tvrtko prvi konačno uspostavio kraljevinu Bosnu 1377. godine. To je teritorija koja se prostirala od Novigrada i Zrmanje na zapadu, mjesta u današnjoj Hrvatskoj do Prijepolja, Sjenice, Nikšića i Kotora na istoku, od rijeke Save na sjeveru do Dalmatinskih ostrova Korčule, Hvara i Brača na drugoj strani. Za vrijeme kralja tvrtka Prvog Bosansko kraljevstvo bilo je najmoćnija balkanska država. Čije ime je Kotromanić? Ime kotromanić je ilirsku u osnovi, baš kao što je bosna riječ ilirskog porijekla, a samim time i ime za njen narod, bošnjaci je izvedenica ilirske riječi. Dakle, kotromanići su bošnjačka i naravno bosanska kraljevska porodica, koja je kao i svaka druga kraljevska porodica u Europi imala krvne veze sa drugim kraljevskim i plemičkim porodicama, pa tako i sa Nemanjićima. Jedna od tvrtkovih baba je bila kćerka srpskog kralja Dragutina i mađarske princeze, katolkinje i to je sva tvrtkova krvna veza sa Srbima. Jedan od najpoznatijih srpskih historičara Sima Čirković sam naglašava da u trenutku kada tvrtko pretendira da uzme i srpsku kraljevsku krunu, pored Bosanske, u nijednom srpskom rodoslovu nema nikakvog pomena kod Romanića. Čirković doslovno konstantuje sljedeće, ni u jednom od srpskih rodoslova nema nikakvog spomena vladara iz kraljevske porodice Kotromanić i. Što se tiče imena Kotroman, a time i Kotromanić je također ilirsko, bosansko domicilno ime u svojoj osnovi, Pašić o tome doslovno kaže, ime Kotroman je složeno Kotroviman. Prvi kompozit nastao je od ilirskog Catarum, iz čega je, u skladu sa glasovnim promjenama, nastalo Kotur. Metatezum orro iz ilirsko kotor nastalo je kotro. Za nastanak kompozita man postoji više različitih mogućnosti.